Dobro jutro. Danas radimo buhtle s pekmezom od šljiva. Za to nam je potrebno glatko i oštro brašno, maslac, rum, svježi kvasac, pekmez od šljiva, jaja, šećer, limun, šećer u prahu i mlijeko. Prije svega, uz djelicu smo odvojili jedno cijelo jaje i jedan žumanjak. Limunovu koricu smo naribali. Sada u čistu zdjelu ulijemo mlako mlijeko, temperature oko 35 stupnjeva. Zatim u mlijeko umrvimo svježi kvasac. Dodamo žličicu šećera. Pjenjačom izradimo sastojke, tako da se kvasac potpuno rastopi. Zatim u mlijeko i kvasac umiješamo otprilike 1/3 glatkog i oštrog brašna kojeg smo prethodno prosijeli. Izmiješamo sastojke. Zdjelu pokrijemo krpom i smjesu ostavimo na toplom da se diže. I nakon već 15 minuta u zdjelu dodamo preostalo brašno. Naribanu koricu limuna, šećer, malo ruma za aromu, jaja koja smo malo omutili. Na kraju dodamo i rastopljeni maslac, vrlo malo usolimo. I sastojke kuhačom istučemo, odnosno isklofamo u tijesto, dok se ne počne odrepljivati od stjenke posude. I ovako pripremljeno tijesto prekrijemo čistom kuhinskom krpom i ostavimo na toplom da se diže. Nakon poprilici 40 minuta dignuto tijesto premjestili smo na pobrašinu radnu površinu. Sada iz njega pomoću kalupa izrežemo krugove promjera 6 do 7 cm. A višak tijesta odstranimo. Sada svaki krug u sredini nadjenemo pekmezom od šljiva. Inače, buhtle potječu iz češke pokrajine Bohemije, a udomaćile su se u njemačkoj, austrijskoj, mađarskoj i u hrvatskoj kuhinji. I možemo oblikovati buhtle. Prije svega, vatrostalnu posudu u kojoj ćemo ih peći premažemo rastopljenim maslacem i posipamo sa malo brašna. Nadjevene krugove sada zatvaramo. Oprezno spajamo rubove, pazeći da ne iscuri pekmez. Krajeve malo stisnemo. Sada gornji dio buhtle namočimo u rastopljeni maslac i sa tom gornjom stranom prema gore buhtle jednu do drugu slažemo u vatrostalnu posudu. Postupak ponovimo sa svim ostalim, odnosno preostalim nadjevenim krugovima. Dobro je reći da buhtle slobodno slažemo u malom razmaku ili će se one tokom pečenja dizati i nabubriti. Sada ih stavimo peći u pećnicu zagrijanu na 180 stupnjeva. I nakon 30 minuta naše buhtle su gotove, izvadili smo ih iz pećnice. Još tople slažemo na tanjure. Prelijemo ih umakom od vanilije.
posipamo sa malo šećera u prahu i uz njih preporučam čašu hladnog mlijeka. I to je to. Dobar tek!